Logistički centar ravnateljstva civilne zaštite povodom obilježavanja Međunarodnog dana civilne zaštite i dana civilne zaštite u Republici Hrvatskoj. Dopustite mi da na početku svim djelatnicima ravnateljstva civilne zaštite, posebice pripadnicima njegovih operativnih snaga, čestitam Međunarodni dan civilne zaštite koji je ujedno, kao što smo čuli, i dan civilne zaštite Republike Hrvatske. Kroz niz svojih aktivnosti praktički svakodnevno pokazao svoje lice humanosti, a posljednji put je pokazao prošloga tjedna kad smo se vrlo žurno organizirali u pomoć napadnutoj prijateljskoj Ukrajini i tamo uputili prvu tranšu humanitarne i tehničke pomoći našim ukrajinskim prijateljima. Evo, ovdje na stolu možete vidjeti i podvodni robot koji ćemo početi koristiti za traganje u topljenici.